Jednake šanse svima. Uravnotežimo se. Oba pola jednako ista društvena vrednost. Dostojanstvo. Svakog četvrtka u 17 časova emisija Korak ka jednakosti. Poštovani slušaoci, dobar dan, prijatan nastavak današnjeg četvrtka. U utorak 12. septembra sa početkom 18 časova u zajedničkom prostoru Belomanastirskog društvenog centra održano je predavanje o zdravlju na temu kako prepoznati da nešto nije u redu sa našim reproduktivnim organima. Predavanje je održala Veselinka Kastratović, predsjednica Udruge žena obolelih i lečenih od karcinoma jajnika Jaka Osijek. Na početku predavanja gospođa Kastratović predstavila je sebe i udrugu ispred koje dolazi, šta udruga radi, zašto je osnovana, a nakon toga teme su se nizale jedna za drugom. Dob žena, rizični faktori, faktori koji smanjuju rizik nastanka karcinoma jajnika, nespecifični simptomi, statistički podaci, te o prehrani koja je važna za celokupan organizam. U prilogu koji je snimljen na predavanju govori diplomirana pravnica, predsjednica Udruge Jaka Osijek, Veselinka Kastratović. Ovo danas o čemu ćemo pričati je dakle iskustvo žena koje su prošle kroz jednu bolest koja nije ni malo laka, ali želimo dakle razbiti neke predrasude koje se javljaju, na koje i mi nailazimo kao osoba, sa kojima ste se možda susretali i koje su karakteristične za ljude oboljele inače od malignih oboljenja, a u ovom slučaju radimo o jednom vrlo konkretnom karcinomu s kojim smo i sami se nosili. Ovdje smo ispred Udruge žena oboljelih i liječenih od karcinoma jajnika Jaka, odnosno mi ju zovemo Milja Jaka, iz Osijeka. Dobar dan. Zašto je nastala? Samo ću kratko i odmah ću preći na karcinom jajnika. Dakle, negdje 2015. godine pred kraj, odnosno sredinom 2015. ja sam oboljela od karcinoma jajnika, no međutim nisam nažalost znala da sam bolesna od te bolesti. Ja do tada nisam, znala sam da ima ljudi, znala sam u mom okruženju ljudi koji su oboljeli od karcinoma, ali kao i svi mi mislimo da se to nekom drugom događa. Nisam puno ni čeprkala ni po svom obiteljskom stablu, ali sam tada osvijestila da mi je baka umrla od iste bolesti, dakle tu sam negdje brca 1 ili brca 2 gen naslijedila. Kako sam prošla pretrage u kliničkoj bolnici u Osijeku i kako sam operirana, a ovo što sam danas s vama i to što se danas tako dobro osjećam mogu zahvaliti dakle, liječnicima Osječkog KBC-a, možda sebi što sam imala mudrosti da odem kad mi je bilo teško i mislim da sam otišla u zadnji čas, ali ne baš previše mudrosti jer nisam znala šta mi je. Otišla sam u bolnicu s tim da ne znam što mi je, ali sam vidjela da je nešto loše, ali mogu prije svega dakle, liječnicima Kliničkog bolničkog centra u Osijeku zahvaliti jednom čovjeku koga ja uvijek ističem, to je gospodin Davor Petrović, moj liječnik, koji onkolog koji me operirao i koji prati sljedećih 5 godina, dakle, moj život. Kako sam izašla iz bolnice i sa operacije, kako nisam puno o tome znala, počela sam nakon toga tragati što to je, kakva je to bolest s kojom sam se ja susrela. I onda me u stvari zapanjilo koliko u stvari malo informacija pravih i dobrih ima o tome. Još me je više začudilo što ima jako malo udruga koje bi žene pomogle sa nekim informacijama i koje bi okupile žene koje su oboljele od te bolesti. Odmah ću preći, dakle, osnovali smo tu udrugu pred kraj prošle godine. Udruga je mlada, ona ima sada 10 mjeseci. Ja uvijek volim reći da je to beba koja govori i hoda, ali smo još uvijek s dudicom. Mi smo još uvijek nemamo godinu dana, iza nas je dosta ovakvih radionica koje smo održali i to upravo sa ženama, jer želimo na terenu biti. Mi smo 1. i 3. srijede u mjesecu u našem uredu, koji dijelimo sa Centrom za vid. Kolege su obzirom da nismo imali novaca su mi to ponudili, ja sam im zahvalna što su im dali taj prostor. Ali je moje mišljenje da nismo korisni ako sjedimo u uredu i čekamo da nam neko dođe, idemo među žene, idemo razgovarati. Još ću samo ovo reći u udruzi, tada neću.
Udruga, ono što mene posebno veseli, nije samo sastavljena od žena koje su prošle ili koje su još uvijek u bolesti, nego i od zdravih žena. S nama su i naši kolege, muškarci koji nas podržavaju, koji su osvijestili u stvari tu važnost članova obitelji da budu uz oboljele, ne samo od ovog karcinoma općenito. Prelazim polako na našu temu. Dakle, što se tiče karcinoma jajnika, on je jedan od genitalnih karcinoma, jedan od 5 genitalnih karcinoma. I on po broju žena, kada pogledate na godišnjoj razini, iz onoga što smo, kad smo počeli raditi, obratili se i registru za rak, Zavoda za javno zdravstvo i Ligi za borbu protiv raka i s liječnicima, jer ova cijela priča je previše ozbiljna i ne bi imala efekta da nemamo pomoć upravo liječnika. To bi sve bilo tada na razini nadri liječništva, što meni niti treba, niti želim o tome, ali dakle uz pomoć liječnika, onih ljudi koji nas prate, koji svoje stručno znanje, vrijeme, prostor nam žele dati. Ovo što držite, ovaj letak u ruci, je izrađen za 8.5. Ove godine, jer se po prvi put u Osijeku i prvi put bih rekla u našoj regiji javno obilježilo 8.5. Dakle 8. svibnja ili 8. maja je Svjetski dan borbe protiv karcinoma jajnika. Taj dan se obilježava prvi put Svjetska zdravstvena organizacija 2009. godine osvijestila važnost toga karcinoma. Na razini 80 zemalja se on tek prati u svijetu. Dakle, nije nešto što puno zemalja prati. Najrazvijenije zemlje, jedna od tih je i Hrvatska, koja prati kroz registar raka pojavnost raka. Podaci koje sam dobila iz registra raka, do 500 žena godišnje u Republici Hrvatskoj oboli. Dakle, to nije veliki broj. I on je negdje na 8. mjestu po pojavnosti kod žena od karcinoma ukupnih, malignih oboljenja, od dojke, od vrata maternice, od debelog crijeva, od pluća. Dakle, nije po tome. No, međutim, po smrtnosti, taj karcinom je najsmrtonosniji i najubojitiji. Zašto? On se uglavnom otkriva vrlo kasno. Ja sam imala tu sreću da sam, to i uvijek kažem, da sam došla sekundu prije 12, da to bukne i da ode dalje. Obično, i tu ćemo polako na dob žena krenuti, dakle, obično je on karakterističan za žene životne dobi od 50. godine na više. No, međutim, kako vrijeme odmiče, kako se on više prati, kako više zemalja ulaže u svoje registre raka, tako se dolazi do podataka da vrlo mlade djevojke u dobi od 20, 22, 24 godine obolijevaju. U tom slučaju se ne radi potpuno uklanjanje organa, nego se pokušava makar jedan jajnik ili dio jajnika sačuvati da bi žena mogla imati potomstvo. Dakle, jajnik kao žlijezda s unutarnjim izlučivanjem ima više struke važnost za organizam. Prije svega zbog učenja progesterona i estrogena. Dakle, progesteron kao hormon koji svakoj ženi omogućava da donese zdravo potomstvo, dakle da se stvore zdrave jajne stanice. Estrogen, za razliku od toga, dakle funkcije reproduktivne, ima još nešto, a to smo još davno u biologiji učili, samo to s vremenom malo i zaboravimo, kad to jednostavno nije možda struka, ne mislimo na to. Imate ono opće zdravlje žene, a to je rad srca, rad nadbubrežne žlijezde, rad štitnjače, kao druge žlijezde s unutarnjim izlučivanjem, koji isto tako ima niz hormona. Dakle, naš organizam je cijeli jedan biološki sklop koji ima strašno puno hormona i zato je to važno, u stvari, zdravlje jajnika. Nažalost, na svjetskoj razini se previše nije do danas istraživao jajnik. Maternica, grudi je puno više istraženo, ovo nije i prati se odnedavno. Od 2009. dakle, kad je Svjetska zdravstvena organizacija počela pratiti taj javnozdravstveni problem, tek 2013. godine, taj dan, 8.5. koji sam spomenula, se počinje obilježavati u svijetu kao Svjetski dan borbe protiv karcinoma jajnika. Mi smo ove godine, s obzirom da smo jako mladi tada bili, zamolila sam moga liječnika koji je ginekolog-onkolog, da mi napravi tekst za letak koji ćemo toga dana dijeliti ljudima. Nama je intencija, dakle, ne samo bolesne osobe, da se obraćamo bolesnim ženama. Mi se obraćamo svim ženama i općoj populaciji muškarcima, da upozorimo što to je, o kakvoj se bolesti radi. Ljudi se obično uplaše kada čuju da je on vrlo ubojit karcinom. Ako se on otkrije u ranoj fazi, u prvoj ili drugoj fazi njegovoj, puno su veće šanse za preživljavanje. Od 500 oboljelih žena godišnje, 300 umre, to je evidentno. Ali nažalost žene dođu kasno na klinike i vrlo malo se može tada napraviti. Tu problem se vidi i
dvije su stvari koje ja mislim da se treba naglasiti. To je da se nerijetko može čuti da žene dugi niz godina nisu bile na ginekološkim redovnim pregledima, onim godišnjim na koji bi se trebalo otići. Neke su mi rekle da nisu od poroda bile, pa kad pitam koliko su djeca i kad čujem, malo to strahoborno djeluje. S druge strane, kada dođete, kao u mom slučaju, kod doktora svog obiteljske medicine, pitanje je da li će on prepoznati te simptome da se radi o bolesti ili da, ne od bolesti, nego da odmah pošalje kod specijaliste. Jedan od simptoma koji je sigurno ukazuje ne samo na karcinom jajnika, nego općenito na maligno oboljenje je ascites, dakle voda u trbušnoj šupljini. U tog trenutka, dakle, kad me doktorica u Osječkom domu zdravlja, centralnom domu zdravlja, pogledala abdomen na ultrazvukom, tad sam u stvari prvi put shvatila da se sad sa mnom nešto događa što ne ukazuje na dobro. Osim, dakle, tog simptoma ascitesa koji dolazi kada već idete prema onoj težoj fazi, tu se često dešavaju probavne tegobe doista, jer naprosto je cijeli unutarnji trak, dakle svi meki organi našeg abdomena, od želuca, od jetre, od slezene, od gušterače, to jesu obično u 3. i 4. stadiju kada metastazira. I kada mogu biti napadnuti, zbog toga se dešavaju ili da ste vrlo brzo siti kad jedete, ili da jednostavno nema teka, ili da su obstipacije nastanu pa su proljevi. I mislim, tu je vrlo vješto, tu ne bi nikada trebao obiteljski ili opće medicine liječnik zadržavati stvar, nego odmah poslati da se isključe, neka ginekolog isključi, dakle neka specijalist isključi oboljenje. U svijetu, kao što imate nacionalni program, i mi kroz našu udrugu, dakle, mi se bavimo karcinomom jajnika, ali normalno da nismo isključivi. Ono na što mi svaki put žene pokušavamo potaknuti, zamoliti, ako dobijete pozive za jedan od nacionalnih programa ili sva 3 nacionalna programa ranog otkrivanja karcinoma, bilo dojke, bilo debelog crijeva, bilo vrata maternice, odazovite se. Naprosto to je prvo plaćeno, ali neovisno o tome, to je zbog vaše sigurnosti. Ima puno stvari kad su mi žene rekle, čujte, ja se bojim šta će mi otkriti. Ma bolje da otkrije u ranoj fazi pa da se može liječiti. I sama ponekad bih tako razmišljala, ali onako, kad sjednete, kad sami sa sobom, bolje da se, ako se mora otkriti, nek se otkrije što prije. Tada su šanse za liječenje puno veće. U rizične faktore koje sam ovdje napisala je, kad sam vam spomenula na početku, nasljedni faktor. Dakle, ono što kad dođete na kliniku i što liječnici istražuju tijekom tih pretraga je da li u obitelji već imate nekoga sa karcinomom. Općenito maligna oboljenja ili u ovom slučaju specifični karcinom. Jer kod ovog karcinoma često puta se dešava, ako imate BRCA1 i BRCA2 ove gene, da dolazi do oboljenja. Ne mora, ali dođe. Nažalost, u Republici Hrvatskoj testiranje na ta dva gena je vrlo skupo. Ono je sa 16.000 palo na neki 9.000, no međutim, ako se otkrije da imate u obitelji, može se čak tražiti, i to su posebni onda zahtjevi Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje, da se dobije besplatno. Negdje u budućnosti, nekoj daljoj budućnosti, ova udruga, ne da ju reklamiram, nego ova udruga će upravo poraditi na tome da ženama postanu besplatni takvi testovi. Baš me briga koliko je skupa. Ako se može na glupe političare potrošiti hrpa novaca i na nogometaše, onda, može se i na ženu koja potencijalno ima opasnost da oboli od toga. Jedini siguran test da ćete oboljeti ili nećete upravo to hormonsko testiranje. Nažalost, ako se ono ne provodi, ako postoji neka indicija da žena može biti da je oboljela od karcinoma, ide se na pretragu krvi, to je markera CA125, to je dakle marker koji je karakterističan za karcinom jajnika, i ide se na onda ultrazvučno pregled abdomena, dakle svih mekanih organa, sve ovo što sam vam nabrojala, sa kompletnim pregledom jajovoda, jajnika, maternice, vrata maternice, rodnice. Ako se utvrdi, dakle, da se radi o karcinomu, u bolnici se liječi kirurškim putem. No, međutim, malo ću se samo još vratiti na rizične faktore. Osim, dakle, tog nekog nasljednog faktora, ne može se reći, i tu se liječnici jako, i tu je literatura koju sam radila, se ograđuju i kažu da zašto nema nacionalnog programa, zašto nema uopće programa ranog otkrivanja karcinoma jajnika. Vrlo je nezgodan i neistražen.
Postoje neki faktori koji su u stvari za sve genitalne karcinome karakteristični, ali se ne može reći da su sigurno, jer ima, recimo, jedan je žene koje nisu rađale, su puno i što mnogi ne mogu povezati s tim, puno su izloženije oboljenju, pa čak i vrata maternice i maternice općenito, nego žene koje su rađale. Žene koje nisu dojile također su izloženije. Premda imate žene koje su dojile, koje su rađale, pa opet obole. To je dakle individualno, ali su tu negdje neki elementi koji su doktori kroz registar raka, jer svaki ginekolog nakon što osoba prođe, dakle taj put operacije, mora javiti registru raka o kakvom se vrsti karcinoma radi i to se tada u registar raka sve unosi. Ako ste imali iskustva, ne znam, sa dojkom, Mame klub isto su tu koje su vrlo aktivne u tome, ili ne znam, brat maternice ili što, zato su svi ovi dani koji se organiziraju kao što je, ne znam, ružičasta vrpce, pa dan mimoze, pa dan, šta ono još imamo, narcisa, da, ili kad su ovi od kolona, jer se vrlo često dešava da ljudi koji imaju problem sa genitalnim karcinomima, može metastaza otići recimo na debelo crijevo ili na, ne znam, jetru. Dakle, to mogu biti povezane stvari. Dakle, ali ipak tu doktori nisu najsigurniji i to kažu da su rizični faktori, ali ne mora značiti. Dakle, postoje još neke stvari, ali opet vam kažem, s obzirom da nema nekog čvrstog uporišta, tu su liječnici i to ćete naći u ovom letku koji je pisao doktor Petrović, nisu baš ne mogu 100% reći, jer mislim, imate mladih djevojaka koje, i čak i zatrudne, pa se tek u trudnoći otkrije da ima oboljenje karcinoma. Jer dotad se može misliti da je policističan, čak ima negdje u svijetu gdje se misli ako imate sklonost policističnom jajniku, da su tada veće izloženosti karcinomu jajnika. Može, ali ne mora biti. Neke jesu žene, neke nisu. I više vrsta karcinoma jajnika imate. Ovo su najčešće sa epitelna oboljenja karcinoma, dakle 90% žena ima. Još je opasnije kada se radi o karcinomu jajovoda. To moraju liječnici objašnjavati, to je puno kompliciranije, a ovo se uglavnom radi na stjenci samog jajnika, se stvore novotvorine, kako ih oni nazivaju. Ali iz bolesti treba izvući ono najbolje. Moj život prije bolesti i moj život nakon bolesti, to su dvije različite priče. Sve ono što ste morali, što ste saugali sami sebe, što ste sve radili, bolesti roditelja, svi drugi faktori, dobro, ja nisam udana, pa onda nemam obitelj, pa utoliko je lakše. Ali svi su drugi bili ispred, ja sam negdje bila, platila sam svojim zdravljem. Sad je to jedan drugi pogled, ne morate više. Shvatite da je, i to je općenito kod bolesti, a kod karcinoma, rekla bih kod malignih oboljenja, čovjek negdje osvijesti, vjerojatno i zbog mogućnosti onog ishoda koga se svi pribojavamo. Ja bi uvijek ljudima govorim, ljudima koji su prošli iskustvo ili koji su bolesni, ali mi koji smo prošli to iskustvo, mi ne volimo reći da smo bolesni, mi smo sada zdravi ljudi. I ne ubija vas karcinom, nego metastaza ako ode, pa ode dalje, to ubija u principu. Uvijek s ljudima i kroz ovakve radionice pokušavamo objasniti, nama ne treba sažaljenje. Empatija da. I ne treba se bojati u krajnjoj liniji. Meni se stvarno puno toga lijepog izdogađalo. Prvo sam upoznala jako puno osoba koji su vrlo kvalitetne. Drugo, počela sam cijeli život. I treće, treba mi vedrina. Treba mi ono da me izvuče iz toga. Mislim, ja sam po prirodi vedra osoba, pa me ne može tako lako neko baciti u bed. Drugo, imam tako zanimanje, pravnik sam, pa onda znam da su ljudske tragedije uvijek te koje su prisutne, ali to pokušavam drugačije gledati. Imate jedan portal koji je nedavno otvoren, dakle za Lilac tjedan, to je taj tjedan u 5. mjesecu kada se obilježavaju maligna oboljenja, koje se zovu Nismo same, i tamo strašno puno žena sa iskustvom genitalnih karcinoma, ne toliko karcinoma jajnika. Ima par njih koje su se javile i sama sam napisala jednu priču kako sam prošla kroz to. Pokušavam podijeliti sa ljudima sličnim sebi ili sa javnosti ono kroz što su morale proći. I to su uglavnom vedre žene i uvijek naglašavaju tu vedrinu koja nam je potrebna. Jer čovjeku, ako i niste oboljeli, ali ako ste u blizini, ako imate nekoga, člana obitelji koji je obolio, greška je ako ga zatvorite u tu priču samo o karcinomu. Puno šire treba i puno vedrije s takvim ljudima i općenito kad su ljudi bolesni. Ne vole pričati o bolesti. Ako ima potrebu, on će reći, ali obično ljudi štite svoje najbliže. Ono što se dakle prati, ja ću biti u 5 godina praćenja. Dakle, to je negdje u svijetu
se tretman osoba koje nisu išle, žena koje nisu išle na kemoterapiju, a oboljele su od karcinoma jajnika, prati se 5 godina njihovo stanje. Prva godina i druga su svaka 3 mjeseca, idete na krvne markere i na abdomen, cijeli se gleda i poslije na ginekološki pregled. 3. godina je svaka 4 mjeseca i 5. i 6. godina je svakih pola godine. Ali uglavnom ženama se preporuča, posebno koje rade kao fizičke radnice, da ili teže poslove obavljaju, da do 6 mjeseci miruju iza operacije. Dakle, baš onog mirovanja kod kuće, to ne znači leženja, to znači jako puno šetanja, to znači promjena prehrane potpuno koja je. I općenito je za sve kad dođu u neku životnu dob preko 50 godina preporučljivo da promijenimo prehranu. Ja sam vam skinula sa interneta, dakle upravo sa tih stranica nismo same, negdje je preporučenu prehranu koja je primjerena za osobe oboljele od malignih oboljenja. U ovom slučaju kod nas dobro je uvijek konzumirati, dakle crveno meso općenito zbog malignih oboljenja zaboraviti, ali konzumirati zelene namirnice, preko ljeta što više sirove hrane i drugo one koja je alkalna. Od cjelokupnog voća limun je, dakle, on je kisel, ali on u našem organizmu stvara alkalnost, a karcinom ne voli takvu sredinu. On voli kisele sredine, ne voli, općenito karcinomi ne vole dakle, alkalne, neutralne, pH onaj neutralni faktor koji je. I zbog toga je dobro da se što više konzumira limunade bez šećera. Šećere, brašno, to je ono što zovu buš hrana. Masti, zaboraviti. Čokolade, teška srca, ali zaboraviti, ali nekad se smije nešto malo, ono ili sladoleda. Dakle, sve su namirnice, jedan, ako želite, a moram priznati da sam ja možda dovoljno sebična, da ipak mislim da mi je još Bogo dao nekih stvari u životu koje moram napraviti. I ja sam uvijek voljela život, a sad ga jako volim i jako se trudim da ne da živim striktno, ali da živim da mi zaista bude lijepo. I meni se ovih 1 godinu i 10 mjeseci kako sam operirana, jako lijepe stvari događaju. Lijepe stvari ne da podilazim, lijepe stvari je ovako, susreta sa ženama novim. Jedan cijeli spektar nekih stvari koje su daleko od moje profesije su mi se otvorile i pružile šansu da naučim. Osim toga sam se vratila sebi. Što to ja kao čovjek još mogu učiniti? Što to ja kao čovjek duboko osjećam? I da li ja živim stvarno u skladu sa prirodom ili sam negdje otišla pa dovela svoje stanje? Ja samo jedno znam. Užasno veliki stresovi. Dobro, mi smo svi ovdje preživljavali strašne stvari kroz rat. Ali stresovi inače u životu, u stvari sam sebe. Ja sam išla putem kad pogledate kroz tu neku duhovnu stranu, putem prema karcinomu. I otvorila sam širokom u ruku. I na to treba uvijek biti svjestan. Što više u sebe trpava i nezadovoljstava i problema i potisnutih nekih strahova i potisnutih frustracija, naš organizam pamti i vraća. I vrati tamo gdje smo najslabiji. Emisija Korak ka jednakosti financirana je od strane Agencije za elektroničke medije kroz projekt Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.